I pozdrav svima ljudi, evo nas ponovo da, broj, ne znam koji epizode, mislim na broj 3. Sada vidimo koju ćemo lokaciju, ajmo jer joj da ide. Ne, nikako ne mogu kako taj dio spređen. Evo nas Rejnovije. Ne! Jebot. Odlično. Odlično. Daj, brate. Preteško, to je bilo. Campsija. Game map. Problem uvijek kada snimate uvijek vam se neke reklame pojave. Tako da ovo je bio jedan kraći gameplay, mi se vidimo u sljedećem. Ćao. Vidjeti imate, čao.